Šta je kolektivna svijest? Da li je zajednička svim oblicima svijesti? Možemo li koristiti kolektivnu svijest ili ona koristi nas? Pitanja su na koja ću pokušati pronaći odgovore iz drugačijeg kuta gledišta. Svi ste vidjeli mrave, male vrijedne životinje koje žive u velikoj zajednici. Život im se sastoji u neprestanom radu, bilo da traže hranu ili da grade mravinjak. Kada bi mravinjak povećali u skladu sa našim proporcijama, to bi bile nevjerovatno velike megastrukture sa izuzetno složenim sustavom komunikacija i raznih spremišta sa hranom i mravljim jajašcima. Život mrava hijerarhijski je uređen i kao takav savršeno djeluje. Samo morate znati jednu stvar. Mravi su slijepi. Neki znanstvenici su pokušali dati odgovore za njihovu komunikaciju, ali sve je ostalo samo krhka teorija. Mravi ne idu u školu, a znaju tačno šta i tko mora raditi i na koji način što napraviti. Znanstvenici su mislili da je odgovor u vibraciji koju možda proizvode, pa se orijentiraju nešto poput Morzeovog koda, no u mravinjaku je ogroman broj mrava, a i sama zemlja i druge životinje proizvode puno zvukova koji ih ometaju, a osim toga i to treba naučiti. Zatim su mislili da slijede miris koji ispuštaju, da, ali samo za kretanje, ali ništa im ne znači kada nešto grade. Osim toga, mravi se kreću u svim smjerovima, dakle, ostavljaju miris posvuda. Jedan znanstvenik je presjekao mravinjak sa metalnom pločom na pola i svaki dio dodatno oštetio na jednaki način. Kada je nakon nekog vremena odmaknuo ploču, vidio je da su mravi i sa jedne i sa druge strane popravile kanale kao da ploča nije niti postojala. Dakle, mravi koriste kolektivnu svijest i sa njom su povezani, poput naših GPS sistema, ali puno složenije jer koriste puno više informacija od pukog kretanja. Slično je i sa pčelama. Pčele preko ljetnih mjeseci žive 5 do 6 tjedana i čim se izlegnu imaju sva znanja o letu, gradnji košnica, znaju koje cvijeće ima pelud i gdje su cvjetna polja, te te podatke prenose drugim pčelama. Znanstvenici su proučili pčele i pretpostavljaju da složenim plesom i titranjem krila prenose podatke do udaljenosti cvjetnih polja i smjeru kretanja. No kako to znaju odrediti? Kako znaju graditi košnice? Kako znaju hladiti košnicu da se ne rastopi? Idemo dalje. Ribe. Promatrali ste jata riba? Ima puno dokumentarnih filmova snimani ispod površine mora i možete zamijetiti kako sve u isti čas mijenjaju smjer kretanja. Prvo se mislilo da to rade vizualno, ali broj riba je prevelik za istovremeno mijenjanje smjera kretanja, pa su to probali isključiti iz teorije, sličnim pokusom poput onoga sa mravima. Odijelili su akvarijum sa tamnim pločama, ali i sa jedne i sa druge strane stakla. Ribe bi se kretale jednako u istom trenutku. Poslije su im fizički odstranili živce za vid i osjećaj, ali ribe su i dalje nastavile pratiti kretanje svog jata. Jednako i sa jatima ptica koje lete nebom. 2004. godine bio je ogroman tsunami u Indijskom okeanu koji je usmrtio preko 250.000 ljudi, a zanimljivo je bilo ponašanje životinja. One su naime sve pobjegle daleko od obale i na uzvisine i tako se spasile, ali tko im je to rekao?
Možda su čuli tutanj, ali tko im je rekao da idu na uzvisinu? Kolektivna svijest ima i jedan pokus sa majmunima. Fenomen stotog majmuna jedan je od najupečatljivijih dokaza o postojanju kolektivne svijesti, kolektivnog ili morfičkog polja. Davne 1952. godine na japanskom otoku Košima grupa je znanstvenika započela eksperiment na jednoj vrsti smeđih majmuna Makata fuskata koji su naseljavali otok. Davali su im slatki krompir uprljan pijeskom, ali nakon nekog vremena jedna majmunica je otkrila da je krompir puno ukusniji ako se ispere u potoku. Njen primjer su počeli slijediti ostali majmuni, ali nakon 3 godine i svi ostali majmuni na otoku. Računa se da je na otoku bilo 100 majmuna. Nakon 3 godine znanstvenici su zamijetili da to sada rade i ostali majmuni kilometrima daleko, pazite ovo, na drugim otocima. Toliko o životinjama. Idemo na ljude. Ljudi također imaju kolektivnu svijest. Ova tema je izuzetno velika, a ja ću je probati komprimirati, pa se nemojte ljutiti što odjednom neću moći sve zahvatiti. Mnogi znanstvenici znali su reći kako njihovo znanje potiče ili od Boga ili iz neke druge dimenzije. Srinivasa Ramanujan, indijski matematičar koji je u stvari bio pomoćni trgovac u Indiji, rekao je da mu je sve matematičke izračune o svemiru dala božica Kali u snu. Upamtite ovo, u snu. Edgar Cayce, spavajući prorok, nije bio akademski obrazovan, nego je sve svoje spoznaje i liječničke dijagnoze donosio sa 99% tačnosti u hipnotičkom snu. Kaže da se je povezivao sa Akasha poljem. A šta je Akasha? Akasha zapisi su golemo područje energetskih utisaka, poput knjižnice, živo vibrirajuće polje koje pohranjuje sve moguće budućnosti, sadašnjosti i prošlosti. Kada vaša duša započne sa svojim životnim iskustvom, otpušta se polje energije koje bilježi svaku misao, riječ, postupak, želju i emociju. Dakle, to polje i dalje postoji, ali mi mu možemo preko svog višeg ja pristupiti i dobiti spoznaje koje su potrebne nama za duhovno uzdizanje. Nikola Tesla također je rekao da svoje znanje duguje bićima iz viših sfera postojanja i o tome postoje pisani tragovi. E sada idemo malo sve to povezati, koliko to možemo zbog duljine videa. Noću naša tijela postaju pospana, gubimo moć kontrole nad tijelima i onda smo najosjetljiviji i najpodložniji onostranim utjecajima, bilo da su dobri ili loši. Svi ste makar u filmovima vidjeli da se zlo dešava po noći, razni demoni, otmice vanzemaljaca, levitacije i slično. Zamislite, čak se i najvažnije kršćanske svetkovine, Božić i Uskrs, obavljaju u ponoć. Zašto? Adolf Hitler bio je soboslikar, a Josif Stalin sjemeništarac koji nije završio školovanje za svećenika, a imali su moć kontrole nad masama, prvo psihički, a onda i fizički. Hitler je volio ponoćne parade uz mistične rituale. Najpoznatiji miting održao je u Nimbergu 1935. godine, kada je u trans bacio 1 milion ljudi samo za 20 minuta govora. Rezultat?
U krvavi pir slijedili su ga milioni, no njega su savjetovali oni koji su znali to znanje. On je slijepo izvršavao ono što su mu savjetnici okultnog govorili. Idemo dalje u novije doba. U Americi su u prošlom stoljeću radili eksperiment sa 4000 dobrovoljaca koji su meditirali zajedno u gradu Chicagu kako bi smanjili porast nasilja. Nakon određenog vremena, po FBI statistici, nasilje se smanjilo poprilično. Htjeli su nastaviti eksperiment, ali ispostavilo se da policija dobiva značajnu sumu novca ako ima više kriminala, pa se od toga odustalo. Vidite, sve se vrti oko novca. Isto tako, jedan američki znanstvenik, dr. Roger Nilsson, 80. godina, došao je do otkrića koristeći električne diode bijelog šuma kao sučelje između računala i ljudskog mozga kako bi izmjerili kako ljudi kolektivno reaguju na razne događaje proslave nove godine, koja je opet, gle čuda, u ponoć. Reagiraju i na ratove, smrti poznatih osoba i to se da izmjeriti preko radio uređaja koji su sada instalirani po cijelome svijetu i mjere sve naše emotivne reakcije i skupno se analiziraju u Americi. Da, znači ako se nešto da izmjeriti, vrlo velika vjerovatnost je da se da i kontrolirati, zar ne? Sjetite se pandemije i širenja psihoze preko medija, paratova. Kako su reagirali? Strah. A kako su ga širili? Kolektivno preko medija. Vrlo jednostavni poučak da kolektivna svijest ne postoji, ne bi se oni trudili na nju uticati. Naučnici su rekli da je potreban broj ljudi da promijeni svijest i događaje drugi korijen od broja stanovnika nekog područja. Ali može i drugačije. Kažu da je na okupu potrebno 10.000 ljudi koji čvrsto vjeruju, pa sada vidite zašto su za vrijeme pandemije branili prosvjede, a imali ste maske koje štite. I zašto su uvijek umanjivali broj demonstranata? Broj je važan. Da li to djeluje? Panem et circenses. Kruha i igara, rekli bi stari Rimljani. Pogledajte nogometne utakmice, pa kada se narod baci u kontrolirani deliriji. Slavite svoju nacionalnu vrstu i tako nesvjesno jačate državu. A jesu li to probali protiv korumpirane vlasti? Ne, a zašto? Pa isto djeluje, a oni to ne koriste. Znaju to velike svjetske organizacije po čijim uputama rade ove naše male vlade sa podkapacitiranim vođama, a takvi moraju biti jer tada se može vladati. Oni toga nisu ni svjesni, oni samo žele vlast jer tu prestaje njihova svjesnost, a počinje zatupljivanje ljudi i njihove kolektivne svijesti. Sjetite se kultne science fiction serije Star Trek i epizode o Borg civilizaciji koji sačinjavaju razna bića sa robotskim dodacima i svi su povezani u kolektivnu svijest. Svaki put prilikom susreta sa nekom drugom civilizacijom Borg radilice bi u glas govorile ovo: mi smo Borg, bit ćete asimilirani, svaki otpor je uzaludan.
Tako pokušavaju i razne korporacije na našem planetu, ali postoji problem. Ljudi su poput kaotičnog svemira, nepredvidljivi i nemoguće ih je pokoriti, jer postoje i druge svjesnosti i druga bića koja nas štite. Pitate se, pa zašto nisu reagirali? A ja odgovaram, mislite da nije moglo biti gore, da nisu reagirali? Ratovi na svim razinama su trajni i povremeno sile tame i dobiju neki rat, ali gube bitke. Ne vjerujte njihovim medijama, sami istražujte i vjerujte prvo u sebe, jer imate tolike moći koje oni ne žele da znate. Uostalom, besmrtni ste, vjerovali vi to ili ne. Nakon svake tame, sunce svani. Toliko za sada. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav.